Hrvatska je u dubokoj socijalnoj i gospodarskoj krizi. Ustavne promjene neće riješiti apsolutno ništa. Niti će otvoriti nova radna mjesta, niti će zaustaviti odlazak mladih, niti će riješiti pitanje neiskorištavanja fondova. Osim toga, gospodine Josipović, vi sad kažete da su nam potrebne ozbiljne društvene i ekonomske reforme. Što se dogodilo do sada? Ponašate se kao da niste osoba koja treba nastaviti svoju politiku i na taj način dati verifikaciju svojem mandatu, nego se ponašate kao da ste izazivač.